ste reagirali i općenito kako reagirate na letni i na malu š? Koja bi omiljena slika? Kod nas je pitanje djelovanja, odnosno reagiranja na LED 3 postalo pitanje ne dokazivanja glazbenog ukusa, nego vlastite progresivnosti. Pa se time na neki način i onemogućio kritički govor o toj pjesmi ili o samoj temi. Naravno, kao građanka Republike Hrvatske želim uspjeh predstavnicima Hrvatske, u ovom slučaju Letu 3. A kada govorimo o glazbenim ukusima i onome što smatram da nas najbolje može predstaviti na Eurosongu, sklonija sam onim izvedbama koje imaju manji naglasak na scenski efekt, jer danas i onako živimo u društvu koje je preopterećeno podražajima i koja veći naglasak stavljaju na kvalitetu same izvedbe i vokalne mogućnosti onoga ko nas predstavlja. A ne moram dokazivati, ne vjerujem da moram dokazivati vlastitu progresivnost ili dobar ukus nekritičkim pristajanjem uz LED 3. A nismo onda kvalitativni? Kod njih je sigurno veći naglasak na performansu nego na samoj vokalnoj izvedbi, a osobno, kao netko tko se bavi i metafizikom, koja je disciplina koja ulazi u bit stvari, sklonija sam većem naglasku na samoj pjesmi i vokalnoj izvedbi nego na performansu, jer mislim da je ta forma već viđena i nadiđena. A voljela bi u Hrvatskoj, ako imamo neke performativne ambicije, da one dođu i od mlađe generacije i da idu u jednom inovativnom smjeru koji ne mora biti radikalan, ali koji još nije viđen na glazbenoj sceni. A naravno, Letu 3 želim puno sreće i da nas što bolje predstave i nadaću se, bez obzira na vlastiti glazbeni ukus, da nas će Let 3 dostupno zastupati i da će osvojiti Eurosong.